U našoj zemlji povećan je broj zaraženih. U Republici Srpskoj potvrđeno je 27 novo zaraženih koronavirusom. U Federaciji Bosne i Hercegovine u protekla 24 časa testirano je 527 uzoraka, od kojih je 26 pozitivnih na COVID-19. U Sarajevu je održan i sastanak Federalnog kriznog štaba na kojem su prisustvovali ministri zdravstva i epidemiolozi iz svih 10 kantona u Federaciji. Tek nakon što se Hercegovačko-neretvanski kanton proglasio korona-free zonom, zabilježen je novi slučaj zaraze. Prvi put je zabilježen slučaj zaraze u Stocu. To je u stvari slučaj, kao što ste rekli, vezan za Zenicu u smislu jednog nultog slučaja koji je došao iz inostranstva. To inostranstvo i ta popuštanje mjera na granicama, nažalost, i dan danas nam predstavlja problem jer dosta je slobodno to sad pušteno. Situacija se još dodatno komplikuje. Evo, sa ovih novih 5 slučajeva, čini mi se, imamo na kantonu 57 i strah me da to nije kraj priče. A da situacija postaje ozbiljna, pokazuju stavovi dva kantona Federacije Bosne i Hercegovine, koja su tražila proglašenje epidemije na području Federacije BiH u cilju lakšeg i bržeg djelovanja u slučaju pojave velikog broja oboljelih. Iako je krizni štab civilne zaštite prestao sa radom, sve mjere i sve ovlasti prenesene su na Federalno ministarstvo zdravstva, a dalje ovlasti su proslijeđene kantonima. Naišli smo na odobravanje u federalnom ministarstvu zdravstva i njihovom kriznom štabu i mislimo da će to tako i biti. Koliko je Federacija Bosne i Hercegovine blizu proglašenja pandemije? Mi smo vrlo blizu, imajući u vidu da je i svijet još uvijek u pandemiji. Imamo i zahtjeve dva kantona, očekujemo i trećeg. Mi smo u žarištu Tešnja imali jedan primjer koji nam se nije do sada dešavao na Zeničko-Dobojskom kantonu, gdje se odstupilo od proklamovanog načina liječenja, a to je činjenica da veliki broj ljudi, ne znam čime vođen i da li organizovan ili neorganizovan od bilo koga, je odbio bolničko liječenje. Odbijanje bolničkog liječenja kao jedini ispravan način tretiranja oboljelih rezultiralo je znatno većim brojem oboljelih nego što bi bilo da su slijedili smjernice nadležnih. Poruka građanima da poštuju mjere koje su na snazi. Do sada je u Bosni i Hercegovini potvrđeno više od 2700 slučajeva zaraze, a umrlo je 160 osoba. Zorica Jorgić, BHT1, Sarajevo.